kombiniraju se koalicije za Dubrovačko gradsko vijeće. Šuška se kako Mato Franković želi izbjeći dogovor s Perom Bičanom i DDS-om. Bičan poručuje kako on neće trčati ni za kim. Maro Kristić odbija mogućnosti bilo kakvog koaliranja, a Miho Obradović i danas ističe kako još nije sigurno da će upravo Andro Vlahušić ući u vijeće. Ivan Tropan u izbornom studiju poručio kako će on glasati za Pera Bičana jer smatra da će bolje voditi grad od HDZ-ovog Mata Frankovića. Bičan mu zahvalio, a zatim poslao zanimljivu poruku. Očito je da još nije stavio po svoju šapu, da tako kažem, gradsku organizaciju SDP-a. Ponovno je uspostavljena izravna zračna linija Frankfurt-Dubrovnik. Prvim i dugo očekivanim putnicima danas je u zračnoj luci Dubrovnik priređen svečani doček. Tijekom dana cijepljeno skoro 2000 turističkih djelatnika i osoba naručenih preko obiteljskih liječnika. U popodnevnim satima održava se prvo organizirano cijepljenje pomoraca u Hrvatskoj. Javljamo se uživo iz Gospinog polja. Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Dnevnik. Kako se bliži drugi krug lokalnih izbora, situacija na političkoj sceni sve zanimljivija. HDZ-u neće biti lako kreirati većinu u gradskom vijeću. Navodno izbjegavaju suradnju s Perom Bičanom, koji pak poručuje kako neće trčati ni za kim. Mostov Maro Kristić mogućnosti koaliranja odbija, dok HNS-ov Miho Obradović danas tvrdi Andro Vlahušić možda zapravo neće ući u gradsko vijeće. Situacija na dubrovačkoj političkoj sceni sve zanimljivija. Po kuloarima se mogu čuti priče kako HDZ na sve načine pokušava izbjeći suradnju s DDS-om Pera Bičana. HDZ i gospodin Franković su za sada relativni pobjednici ovih izbora. Mi s nikim ne razgovaramo, niko nas i ne zove. Prema tome, njihovo je legalno i legitimno pravo da razgovaraju s kime hoće. Do mene dolaze koje kakve informacije i dezinformacije i poluinformacije. Tako da ja to naprosto neću komentirati. Sve je moguće, pa može i metla pukni jače nego top. Na adrese medijskih kuća dubrovački odvjetnik Ivica Ban u zadnjem izbornom ciklusu aktivan na listi Mosta poslao je dopis prema kojem Perovićan od Mata Frankovića traži takozvane zlatne koke firme Libertas, Sanitat i Lokrum u zamjenu za većinu u vijeću. Vi očito ne poznate gospodina Bana. Njegove nebuloze smo se nagledali i naslušali zadnjih 10 godina. On nije loš čovjek, a solidan i advokat, ali što se tiče politike, ništa, 0 bodova. Prema tome, ništa ja od nikoga ne tražim, ja sve što mi treba, ja imam, ne treba mi ništa. Uz duboko poštovanje gospodina Frankovića, meni ne treba ništa. A ukoliko HDZ ne bi postigao dogovor s Vičanom, morali bi se okrenuti drugim vijećnicima. Među njima svakako Dustra, koja je osvojila 2 mandata, no kako se još ništa ne zna, njen čelnik Željko Raguž navodno je od nedjelje navečer na iglama. Uz 2 Dustrine ruke šuška se kako HDZ može računati i na Mostovog Mara Kristića. Činjenica da je dosta problema oko toga kako sastaviti većinu, odnosno kako ga konstituira. A što se tiče tih navoda, nisu istiniti, mi nećemo ulaziti u nikakve koalicije, pogotovo neke koalicije koje su tako preslagivaškog karaktera. A navodno se priča o podršci Andra Vlahušića. Pa mislim da je to nemoguće, ali govorim, ja mogu reći svoj osobni stav, mislim da je nemoguće da gospodin Franković dobije podršku Andra Vlahušića. Nakon svega što se događalo i nakon cijele povijesti, puno je priča, mali grad, do mene je jutros došlo 30 priča, tako da... No Obradović ističe, tko kaže da će Vlahušić ući u vijeće? Definitivno Andro Vlahušić kao nositelj liste ima pravo na mandat i ima pravo potpunosti da ga konzumira, međutim, ajmo pričekati da završi drugi krug, da se poslože neke stvari situaciji, pa ćemo onda vidjeti šta, dogovarati se i vidjeti šta zadalje. Sigurno, on kao nositelj liste ima pravo konzumirati mandat, tako da, ali ajmo ostaviti sve još 15 dana. Ukoliko se dogodi da on uđe u gradsko vijeće, kako će to utjecati na vidljivost HNS-a u Dubrovniku?
Pa kažem, najprije moramo pričekati, da ne pričamo nekim stvarima što će biti, ako bude, ako bi bilo. Tako da sigurno će HNS ostati vidljiv na političkoj sceni, bilo to kroz vijeće, bilo to kroz neka druga zalaganja, ali neće HNS nestati. Dodajmo kako smo pokušali doći i do Andra Vlahušića, koji je poručio kako će sve komentirati u ponedjeljak, ali i do HDZ-ovaca. No njihova glasnogovornica Ivana Brnin nije odgovarala na naš zahtjev za izjavom. U sinoćnoj emisiji Izborni studio gostovao je SDP-ov Ivan Tropan. Istaknuo je njegov glas u drugom krugu ide Peru Vičanu. Kandidat DDS-a za gradonačelnika zahvaljuje, no uputio i znakovitu kritiku stranci kojoj Tropan pripada. Protestne glasove. Borba će biti tjesna u drugom krugu, a DDS na terenu radi jako dobar posao, kazao je sinoć u izbornom studiju Dubrovačke televizije bivši kandidat za gradonačelnika, SDP-ov Ivan Tropan. Otkrio je i kome će on dati svoj glas, no ističe ne može na isto pozvati stranačke kolege, nego im poručuje da glasaju po svoje savjesti. Ja sam rekao i na izbornoj noći da ne mogu pozvati svoje birače da glasaju za jednog i za drugog kandidata. A ja ću sigurno glasati protiv HDZ-a, tako da... Koja je onda vaša opcija? Ako ćete glasati protiv HDZ-a, je li to Perovićan? Pa ja smatram da ću glasati za kandidata koji će bolje voditi grad, a to nije Mato Franković. Onda Perovićan? Pa evo, Perovićan. Na podršku Ivana Tropana danas se osvrnuo i čelnik DDS-a. Ja se samo mogu zahvaliti tom mladom čovjeku kao jednom novom licu koji je bio vrlo, vrlo korektan i sjajan u ovom predizbornom kampanji. Što će mi on osobno dati glas, ali očito je da još nije stavio po svoju šapu, da tako kažem, gradsku organizaciju SDP-a. Jer ako je to njegov stav, a nije stav SDP-a, ja mu se samo mogu zahvaliti. A i zahvaljujem se SDP-u, pa neka glasaju za koga misle da će bolje voditi grad i da će lakše s njime surađivati. A Tropan je komentirao i moguće koalicije u gradskom vijeću. A evo kako izgleda na jugu Hrvatske, ništa neće moći bez gospara Vičana, tako da sve će ovisiti i o njemu, ja mislim. Što mislite, hoće li pokušati zaobići gospodina Pera Vičana, koji je inače i protukandidat gospodinu Frankoviću sad u drugom krugu? Pa ja ne vidim da se to može dogoditi. Sve se može bez mene, i u gradu i u županiji. Prema tome, ja se držim one moje primorske, ja od curi koja sama dođe. Ne idem u ničiji tabor. Puno toga svakako će biti jasnije nakon 30. svibnja. Župkin kandidat za načelnika Antun Bašić također je gostovao u sinoćnoj emisiji Izborni studio. Zbog odluke o ponavljanju procesa glasanja na jednom od biračkih mjesta u općini Župa Dubrovačka, svakoga dana sve zanimljivije. Tenzije između Bašića i Nardelija se ne smiruju. U općini Župa Dubrovačka nastavlja se žustra prepirka među političkim rivalima HDZ-ovim Silvijom Nardelijem i župkinim Antunom Bašićem. Zbog listića viška ponovno se zaoštrila politička kampanja. HDZ-ovi visoko pozicionirani članovi župskog HDZ-a kružili oko tog mjesta kao hijene sa popisom birača, zaokruživali, imali su spiskove ljudi koje su zovu, koje praktički prisiljavaju da glasaju na određeni, vrše pritisak na njih da glasaju za njih. Dok Bašić jedno, Nardeli i dalje drugo. Suglasni u tome da je pritisaka na biračkim mjestima bilo, međutim o tome tko je te pritiske i radio ipak se ne mogu dogovoriti. Upravo suprotno, upravo su članovi župke na svim biračkim mjestima vršili određene pritiske. A da bi to sve nakon kulminiralo dolaskom ispred zgrade općine, kako to kaže gospodin Bačić, skandiranjem ispred zgrade općine i općinskog izbornog povjerenstva, i čak su onda i ušli u samu zgradu općine. A i dalje je sporan dolazak članova župke ispred zgrade općine, za kojeg se ne mogu dogovoriti je li bio skandiranje, navijanje, pravljenje nereda ili nešto četvrto. Načelnik je rekao da nas je bilo u jednom intervju njegovom, da nas je bilo 50 ljudi, u strahu su velike oči, pa tako on od 15 ljudi vidi 50 ljudi. A brojka članova i simpatizera župke koja je tu večer skandirala ispred općinske zgrade svakoga dana sve veća. Gledajte, ja nisam vidio, ali prema mojim informacijama bilo je 60 i 50 ljudi ispred zgrade općine. Mislim da zgrada općine nije mjesto za skandiranje. Zaiskrilo je i na temi groblja Dubac. Bašić kaže kako je na mjestu direktora bio niti 3 mjeseca, za što je priložio i zanimljiv dokaz.
Evo, ja ću vam sad pokazati, ovdje je moja radna knjižica u kojoj se vidi koliko sam ja dana... Donijeli ste svoju radnu knjižicu? Jesam. Vidio sam da će to projekt trajati jednostavno do moje penzije i oni ne mogu, HDZ-ovci ne mogu shvatiti da neko ne želi biti uhljeb. Nardelin nije štedio kritike. U cijelom tom periodu kad je bio, ama baš ni jednu jedinu stvar nije napravio. Moram reći jednu anegdotu, možda da je gospodin Bašić 3 mjeseca nakon što je imenovan za direktora Grupe Dubac, tek je tad memorirao moj broj telefona. Situacija svakako iz dana u dan sve zanimljivija, do nedjelje kada će biti ponovljen proces glasanja na jednom od biračkih mjesta i kada bi trebalo biti poznato hoće li biti drugoga kruga ili ne. Nakon što je Dubrovačka televizija prva donijela kako je čelnik Domovinskog pokreta Dubrovačko-neretvanske županije Domagoj Franić podnio ostavku i o tome porukom obavijestio članove, danas smo dobili komentar iz središnjice stranke. Služba za odnose s javnošću Domovinskog pokreta odgovorila nam je kako Domagoj Franić nije podnio ostavku, te kako su takvi navodi neukusan spin. Ističu kako Franić uživa puno povjerenje Domovinskog pokreta. Nastavljamo dalje s najvažnijim vijestima dana. Ponovno je uspostavljena izravna zrakoplovna linija s Frankfurtom, a prvi putnici na toj liniji sletili su danas u Čilipe. Iz turističke zajednice grada Dubrovnika i Dubrovačke zračne luke poručuju kako je pred nama optimistična turistička sezona. U Dubrovačku zračnu luku sletio je prvi ovogodišnji međunarodni let Croatia Airlinesa na liniji Frankfurt-Dubrovnik. A prvim dugo očekivanim putnicima priređen je i svečani doček. Ostajem u Dubrovniku 2 tjedna i ovdje sam poslovno. Iskoristit ćemo ovo vrijeme da istražimo cijelo područje i pronađemo neke nove prilike ovdje u Hrvatskoj. Jako smo dobro, vjenčanje nam je sljedeći mjesec i to u Hrvatskoj. Osjećamo se sretno što smo se vratili u Hrvatsku ponovo. Nekada cjelogodišnja linija Frankfurt-Dubrovnik ukinuta je uslijed korona krize, a njen povratak, poručuje direktorica turističke zajednice grada Dubrovnika Ana Hrnić, prvi je znak optimizma za nadolazeću sezonu. Uvjerili smo se najviše prošle godine koliko je Dubrovnik ovisan o međunarodnim letovima, dakle povezano sa našim emitivnim tržištima je od iznimnog značaja za Dubrovnika u destinaciju i evo sretni smo da krećemo nekako optimističnu sezonu, vidimo i poboljšanje epidemiološke situacije, porast procijepljenosti. Iako su prvi međunarodni letovi svakako znak optimizma, mnogi ipak gledaju u susjednu splitsku zračnu luku koja samo ovaj vikend broji duplo više međunarodnih letova. Direktor Frano Luetić kaže kako su te dvije zračne luke neusporedive. Naše područje, odnosno naša županija, nije ni približno, to se reče catchment area, dakle ovaj područje naše županije, područje Splitsko-dalmatinske županije nije isto, ili glavnog grada Zagreba. Prema tome ne možemo se u tom segmentu mjeriti sa njima. Broj avionskih linija, ali i popunjenost samih zrakoplova, poručuje Luetić, ovisit će isključivo o turističkoj ponudi destinacije. Kakva bude prodaja, dakle što hotelijeri naši budu kazali, ako bude booking dobar po hotelima, linije će se sve uspostaviti. Dakle, nije problem da neće biti zrakoplova, samo problem je treba napuniti te zrakoplove, a zna se ko je zadužen za to. Prema tome, zrakoplovi, odnosno putnici, ovdje ne dolaze zbog zračne luke, nego dolaze zbog turizma i zbog smještaja. Najjužnija hrvatska županija prema optimističnim najavama iz Dubrovačke zračne luke i turističke zajednice u nadolazećoj sezoni trebala bi zabilježiti znatno veći broj letova nego što je to bio slučaj u protekloj godini. Gotovo cijeli dan traje još jedno masovno cijepljenje u Gospinom polju, a pozvano je gotovo 1000 osoba koje su naručili liječnici obiteljske medicine, ali približno 800 turističkih djelatnika. Svi koji su se odazvali poslali su jasnu poruku. Ukoliko želimo poboljšanje situacije i povratak starom načinu života, dvojbe oko cijepljenja ne smije biti. Velik broj ljudi ispred punkta u Gospinom polju dovoljno govori o interesu građana za cijepljenje.
Današnje cijepljenje obuhvatilo osobe naručene u ordinaciji obiteljske medicine, ali i turističke djelatnike. I drago mi je da su nas pozvali. Mogu vam reći da osjećat ću sigurno veće olakšanje i u društvu i u kupovini i u kretanju nego prije cijepljenja. Nema razloga bojiti se i treba misliti na druge, jer da budemo imali dobru sezonu i da suzbijemo ovu pandemiju, treba se cijepiti najmanje 70% pučanstva. Sigurnost je najvažnija, osobno zdravlje na prvom mjestu. Jeste li uopće se dvoumili između toga, hoćete li se cijepiti ili ne? Ne, nisam se dvoumio. Sutra ja, na primjer, idem na brod, putujem na brod i bitno mi je da sam na neki način osiguran, ne znam, da ne skupim bolest na brodu. Većina anketiranih suglasna je kako je cijepljenje nužno kako bi se život vratio u normalu. Odlično se osjećam, super je. Je li ovo nekakav korak koji će vama olakšati vaš život? A, vjerojatno hoće, sigurno hoće. Samo ono, drugo cijepljenje, lakše će se živjeti. Pa odlično se osjećam jer znam da sam zapravo ovim činom, odnosno ne samo ja, nego svi mi koji smo cijepljeni, korak bliže normalnosti, zapravo starom normalnom životu. Iz Doma zdravlja ističu kako se tijekom jutra cijepilo više od 900 osoba naručenih preko liječnika obiteljske medicine, a tijekom popodneva gotovo jednak broj turističkih djelatnika. Cijepili su se cjepivom proizvođača Pfizer. Ravnatelj Doma zdravlja otkrio je kad možemo očekivati nova cijepljenja. Mi cijepimo od tjedno ili dva dana ili jedan dan, zavisi koliko cijepiva dobijemo. Mislim da ćemo idući tjedan će biti docijepljivanje AstraZeneca i Pfizera, tako da evo, moramo i to ukalkulirati sa onih prethodnih punktova što je bilo. Tako da evo, vidit ćemo s ponedjeljka, ali sigurno će biti četvrtak i petak. Iz Doma zdravlja zadovoljni dinamikom cijepiva, a kako kažu, potroše onoliko cijepiva koliko i dobiju. U popodnevnim satima započelo je prvo organizirano cijepljenje pomoraca. Koliko pomoraca se odazvalo zna Mija Medvidović, koja se upravo nalazi u Gospinom polju. Mija? Tako je, Danijela, lijep pozdrav tebi, naravno svim gledateljima Dubrovačke televizije. Kao što si najavila, nalazimo se u Gospinom polju. Ovdje se već sad cijepilo nekih stotinjak pomoraca, no više o samoj dinamici i važnosti ovog prvog ovakvog događaja, odnosno organiziranog cijepljenja pomoraca u Hrvatskoj, reče mi Roman Operić iz Sindikata pomoraca Hrvatske. Dobar večer, dobrodošli u Dnevnik Dubrovačke televizije. Dobar večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Recite nam, kojim cijepivom su se naši pomorci cijepili, kako ste zadovoljni odazivom? Vi ste mjesec radili zapravo na ovoj kampanji. Pa pomorci će se danas ovdje cijepiti, svi koji su došli sa Johnson & Johnsonom. To su bile nekakve i preporuke od početka. Jedna doza cijepiva. Za 14 dana oni već mogu putovati prema svojim destinacijama, znači vrlo praktično za pomorce. Tako da evo ga, uspjeli smo u tome da i ovoga, po preporukama, i to je i u ostalim gradovima diljem naše županije su cijepljeni sa Johnson & Johnsonom pomorci. Koliko je bila nužnost ovakvog organiziranog cijepljenja? Znamo, pomorci su se dosad cijepili kod svojih liječnika, odnosno naručivali kod liječnika obiteljske prakse. Koliko im je ovo olakšalo ukrcaj na brod? Pa evo vidite, prilično je veliki odaziv pomoraca, iako je to slovilo kao da oni mogu ići preko svojih doktora, ja vjerujem da mogu, ali evo, mi smo u suradnji sa Stožerom civilne zaštite i sa Zavodom za javno zdravstvo Dubrovnik kreirali jednu platformu koja se i još uvijek pozivam pomorce da se prijavljuju preko te platforme, preko stranica Sindikata pomoraca, tako da bi došli opet sljedeći tjedan, možda u petak, najvjerovatnije dobit će poziv da se cijepe. Vrlo izrazito bitno za pomorce, osim njihovog osobnog zdravlja, oni rade po ugovoru, znači nesiguran pravno radni status. Tako da ako im poslodavci uvjetuju cjepivo za dolazak na brod, naravno da je to pitanje egzistencijalno. Nadalje, olakšano putovanje prema njihovim destinacijama koje znaju biti daleko, znači neće biti PCR testova i karantena vjerovatno u bližoj budućnosti, i na kraju krajeva i mi kao pomorci se borimo na globalnoj razini protiv pandemije, da što priziđemo iz ovoga. Dakle, svi pomorci se još uvijek mogu prijaviti, postoji vrlo velika šansa idućeg tjedna da će se ovo opet organizirati.
Tako je. Znači, platforma na našoj stranici je stabilna, vrlo jednostavno ispuniti, popune se detalji, dobije se povratni mail kada se očekuje novo cijepljenje, zazvaće ih, evo to će biti otprilike ovako, ja vjerujem već sljedeći tjedan sa novim kontingentom pomoraca. Vi se isto sad idete cijepiti upravo? Pa ja ću se isto cijepiti, evo ja sam se sa pomorcima također prijavio, ja sam gotovo na svakodnevnoj bazi u kontaktu s pomorcima, ako ne u uredu, onda po brodovima, po lukama gdje idem i pomažem im, tako da bi bilo najnezahvalnije u biti da ja kao nekakav predstavnik pomoraca im prenesem koronu. Puno vam hvala. Hvala vama. Evo, poštovani gledatelji, toliko od nas iz Gospinog polja. Kao što smo čuli, pomorci se još uvijek mogu prijaviti i novo cijepljenje mogu očekivati već idućeg tjedna. Danijela, vraćamo se tebi. Hvala mi je tebi i tvome gostu. Situacija s koronavirusom i dalje izrazito povoljna. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježeno je 12 novih slučajeva. Najviše novo oboljelih je iz Dubrovnika i Metkovića. Izliječeno je 20 ljudi, a hospitalizirana je 21 osoba pozitivna na koronavirus. Na intenzivnoj skrbi su 2 pacijenta. U samoizolaciji su 272 osobe, a u posljednja 24 sata zabilježeno je jedno kršenje ove mjere. Na razini Hrvatske zabilježeno je 525 novih slučajeva na gotovo 6000 testiranih. Oporavilo se 948 osoba, a preminulo ih je, nažalost, 28. Problem odlaganja otpada na ulicama i u prirodi postao je gorući problem stanovnicima od Komolca do Stare Mokošice. Nadležni tvrde kako nisu upoznati s takvim problemima, a ipak nakon naših upita predsjednik gradskog kotara Komolac tvrdi kako će situacija biti riješena do sutra ujutro. Nezadovoljni stanovnici područja rijeke Dubrovačke uputili su apel gradskoj vlasti zbog sve većeg problema nepropisnog odlaganja otpada od Komolca do Stare Mokošice. Nakon objave fotografija otpada na ulicama s više lokacija rijeke Dubrovačke, kontaktirali smo Martinu Samac koja živi na području Mokošice. Između ostalog nam je odgovorila sljedeće. U prosjeku 5 sati dnevno pješačim u prirodi, a najviše rijekom Dubrovačkom i strašno sam razočarana odnosom grada i svih onih na rukovodećim pozicijama koji sustavno zanemaruju svoje građane, jer Mokošica je živo i neugledno gradilište već par godina. Sve je zapušteno, stanovnici nemaju kuda prošetati ili djeca se poigrati, a da nije oko nas grabovica ili pseći izmet. Naša gospoda u foteljama nisu dostojna izaći na teren, suočiti se sa stvarnim problemima samo kada je sve ušmika kano će se prezentirati ili kad su u pitanju izbori i borba za glasove. Gradonačelnik je stanovnik iste, pa ne znam u što on gleda svaki dan ili je lakše okrenuti glavu od problema. Odlaganje otpada na zato predviđena mjesta ovisi i o građanima i njihovim navikama. Jadranka Šimunović istaknula je kako je otpad po ulicama Mokošice, ali i širem području rijeke Dubrovačke, postao gorući problem. Ali vjerujte, Mokošica u zadnje vrijeme čini mi se da je popustila u ekološkom uređenju svog mjesta, da se baca smeće nepropisno i van kontejnera. Imamo sada ove podzemne kontejnere i mislim da bi se stvarno moglo Mokošicu bolje održavati. Dakle, otpad se gomila, a rješenja nema. Istražili smo čija je odgovornost pobrinuti se za sve lošije stanje ulica od Komolca do Stare Mokošice. Predsjednik gradskog kotara Komolac Nikša Santović odbio nam je dati telefonsku izjavu, a u neformalnom razgovoru pitao nas je gdje smo pronašli otpad jer se iz kotara brinu o očuvanju okoliša. A ovako izgleda i ta briga. Nikolina Poznijak iz gradskog kotara Mokošica tvrdi da takvi prema njoj sporadičnih slučajeva ima u svim kotarevima i da ovise jedino o ponašanju građana. Od problema se ogradila i poručila nam da nazovemo direktora čistoće Marka Ivekovića koji pak na naše pozive ne odgovara. Pa mislim da je odgovornost i gradskog kotara i čistoće i komunalnog redarstva da bi oni trebali reagirati, a isto tako je odgovornost naravno svih građana.
Od nadležnih svi peru ruke, komunalnih redara očito ima, ali ne djeluju dovoljno učinkovito, pa i dalje ostaje pitanje tko je tu odgovoran. Upit smo poslali i gradu Dubrovniku, ali do zaključenja ovog priloga odgovor nije stigao. Nikša Sentović naknadno je poslao poruku kako je sve već bilo u postupku i da će do sutra ujutro biti riješeno, a mi ćemo to svakako provjeriti. Vrijeme za sport i kolegu Davora Lopina. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. 30-ak natjecatelja Atletskog kluba Dubrovnik nastupit će na drugom kolu Dalmatinske lige. Domaćin je Makarska, a iz Dubrovačkog kluba očekuju žetvu medalja. Nakon prvog kola koje se održalo u Splitu, članovi Atletskog kluba Dubrovnik osvojili su 7 medalja, a njihov trener ističe kako za vikend u Makarskoj očekuje nastavak odličnih pojedinačnih rezultata. Jeste malo kasno, ali zbog COVID pandemije nismo mogli to, trebalo je biti već treće ili četvrto kolo. Putovat ćemo negdje oko 30 natjecatelja, još su neki povrijeđeni ili u izolaciji, tako da i kad prođe ta Dalmatinska liga imat ćemo dva prvenstva za starije i mlađe kategorije, tako da očekujem sigurno da ćemo imati ekipu od 40-50 atletičara. Na nivou države održavaju se, kako ističe Džugum, dvije lige. U sjevernoj ligi gore na sjeveru Hrvatske bude od 20 do 30 klubova, kod nas bude samo 6 do 10 klubova i tako se natječemo. Jer nama je daleko putovati gore, znamo kakva je ta situacija, tako da nam ono to odgovara ovdje, da smo provjerimo formu i onda idemo na glavna državna natjecanja. Najuspješniji dubrovački atletičar u prvom kolu bio je Erik Antolović. Hoće li ponovno u Makarskoj s dva zlata zablistati Antolović ili netko od drugih članova, doznaćemo na kraju ovog vikenda. Sutra se na igralištu s umjetnom travom u Gospinom polju igra 5 utakmica Lige za početnike U10, grupa Dubrovnik, Župa Dubrovačka Konavle. Derbi će igrati početnici škole nogometa Du Talent i nogometnog kluba Župa Dubrovačka. Vodeći sastav uzrasta do 10 godina je škola nogometa Du Talent, koja je u posljednjih 15 odigranih utakmica ostvarila isto toliko pobjeda. Unatoč tome, voditelj škole uoči sutrašnjeg derbija protiv trećeplasirane Župe Dubrovačke ističe. Iako mi imamo 9 bodova prednosti i praktički smo skoro osigurali prvo mjesto i znači da idemo u završnicu sa prvog mjesta, ali njima gori. Znači, oni igraju protiv Konavala, bore se za drugo mjesto u bocu i mislim ako sutra izgube utakmicu da je teško će uhvatiti to drugo mjesto. S druge strane, voditelj uzrasta U10, Župa Dubrovačka, rekao je kako će napraviti sve da ostvare pobjedu. Iako će biti jako teško, s obzirom da oni nisu još ni jednu utakmicu izgubili, ali evo, pošto nam je utakmica jako bitna i borimo se sa Konavlima za to drugo mjesto koje vodi u završnicu prvenstva, pokušat ćemo ostvariti što bolji rezultat i nanijeti talentu prvi poraz. Iz oba kluba ističu kako treniraju 3 puta tjedno, a uz to imaju i službene nastupe. Čak nekad i 4. put, jeli, s obzirom na naše obaveze kao trenera, jeli, uglavnom 3 puta tjedno plus ta jedna utakmica, kad je prvenstvo, kad nije prvenstvo pokušavam organizirati nekakve prijateljske utakmice. Ima ih 18 u grupi, igraju vikendom ovu ligu i preko tjedna po dogovoru još po jednu trening utakmicu. Bogata nogometna sportska subota za uzrast U10 u Gospinom polju počinje utakmicom škole nogometa Božo Broketa, Gošk Dubrovnik 1919 U8, dok je posljednja na rasporedu od 13 sati kada se sastaju nogometna Akademija Konavle 2 i nogometna Akademija Libertas. Derbi između Du Talenta i Župe Dubrovačke igrat će se od 9 sati i 15 minuta. Današnje sportske vijesti zaključit ćemo tenisom i košarkom. Ana Konjuh izborila je plasman u polufinale VTA turnira u Beogradu nakon što je za sat i 35 minuta igre svladala 5. nositeljicu turnira i 40. sa svjetske rang ljestvice Nadiju Podorovsku 2-0 u setovima. Bilo je 6-4, 6-3.
A uz uspjeh Konjuh istaknimo kako su iz košarkaškog kluba Dubrovnik objavili kako će Domagoj Vrkić i iduće sezone nositi dres dubrovačkog prvoligaša kojemu je cilj plasman u HT Premier Ligu. S ovim lijepim vijestima stigli smo do kraja sporta za danas. Do sutra, lijep pozdrav! Kakvo vrijeme nas očekuje za vikend, doznaćemo u detaljnoj vremenskoj prognozi. Sutra će u Dalmaciji biti djelomice sunčano, drugdje uz promjenljivu na oblaku, mjestimice malo kiše ili poneki pljusak, osobito na sjevernom Jadranu i u Goriju. Puhat će umjeren, lokalno na udare jak jugozapadni i južni vjetar. Na Jadranu i umjereno i jako jugo. Najniža temperatura zraka od 7 do 12, na Jadranu od 12 do 16, a najviša većinom između 18 i 23 Celzijeva stupnja. U našoj županiji sutra malo oblačno, danju sunčano, puhat će istočnjak i jugo. Temperatura zraka iznosit će 21 Celzijev stupanj, u moru je 18. U gradu slične vremenske prilike, temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 17 do najviših dnevnih 21 Celzijev stupanj, a puhat će umjereno i jako jugo. U danima pred nama bit će uglavnom sunčano uz povremenu slabu do umjerenu na oblaku. Puhat će jugo uz porast dnevne temperature zraka. Biometeorološke prilike će se u većem dijelu zemlje tijekom dana pogoršavati, osobito u najzapadnijim dijelovima, gdje uz južno strujanje zraka postoji veća vjerojatnost za kišna razdoblja. Meteoropati se mogu žaliti na umor, slabije raspoloženje i bolove na mjestima ranijih ozljeda. Unatoč vedrom i stabilnijem vremenu na krajnjem jugu, biometeorološke prilike će kvariti južni vjetar, osobito u drugom dijelu dana. Pratili ste dnevnik, ponovno smo zajedno 20 sati u emisiji Izborni studio. Moj večerašnji gost je kandidat Mosta za župana Božo Petrov. Do tada, srdačan pozdrav!